mislim da se o ženama u industrijskom dizajnu u Hrvatskoj prvenstveno može govoriti u kontekstu socijalističkog dizajna, odnosno dizajna u Jugoslaviji, jer je realno tada zaista i počinje prava industrija u onom pravom smislu riječi, u onom smislu u kojem je zaista i trebala dizajnere. Dizajnerice u tu industriju ulaze djelomično, znači u ona područja u kojima im je naprosto povijesno ili zbog različitih rodnih stereotipa bio dozvoljen ulaz. Znači to su prvenstveno bile one industrije koje su im tradicionalno pripadale, dakle industrije pripreme i služenja hrane, znači to je dakle industrija porcelana, industrija stakla, pribor za jelo, znači takvi predmeti, ili recimo industrija mode i tekstila, ili recimo slične industrije poput recimo kozmetičke ambalaže. Većina žena koje su, dakle, tih prvih godina, ako sad govorimo o 50. i 60. godinama, radile u industriji. Znači, dakle, ne samo o industrijama koje sam nabrojala, recimo čak i rijetke koje su radile u industriji namještaja, na primjer, ili unutrašnje arhitekture, kako se to tada zvalo, bile su ili učenice škole za primijenjenu umjetnost i dizajn, mislim da tada nije bio dizajn škola za primijenjenu umjetnost, ili su recimo završile Akademiju primijenjenih umjetnosti, znači na taj način su se usmjeravale u ta područja, a činjenica da je, obzirom da je tada upravo bujala ta industrija koja je trebala, znači to su se tada zvali oblikovatelji ili industrijski estetičari, znači nisu još uvijek bili dizajneri, znači javljali su se na te natječaje, u stvari dobivale poslove, uglavnom su radile u tvornicama, rijetko koja je bila samostalna umjetnica ili samostalna dizajnerica. Da, što se tiče ravnopravnosti spolova, dakako da je situacija u tadašnjoj Jugoslaviji pa i Hrvatskoj bila daleko bolja nego u nekim drugim zemljama, posebno kad govorimo o pravu glasa, pravu na rad i tako dalje. Međutim, definitivno još uvijek postojala određena tradicionalna podjela poslova iz koje se nije daleko pomaklo, pa tako se to dešavalo u dizajnu, kao što sam rekla, neka područja su im bila zabranjena, neka područja su bila dozvoljena ili recimo, ne možemo čak reći zabranjena, nije niko njima zabranio, ali naprosto ih je odgoj, obrazovanje i recimo društveni pritisak i društveni status naprosto usmjeravao u neke industrije, a neke industrije im je činio nedostižnima. Ja bih rekla da u ovoj sljedećoj generaciji, znači ove dizajnerice koje su radile 70-ih, 80-ih godina su imale nešto veću slobodu izbora, znači počele su polako ulaziti u ove dotada nedostižne industrije, znači počele su se zapošljavati recimo u odjelu dizajna Elektrotehničkog instituta Rade Končar, počele su zapošljavati u tvornici Prvomajska, koja je jedina dizajnerica bila Jasnika Mihelčić, koja se bavila nevjerovatnim poslom, dakle poslom dizajna alatnih strojeva, znači ono što bi se zaista smatralo muškim poslom, znači ona je zaposlila to područje što je fantastično. Znači počele su polako ulaziti u ta područja. Ono što se međutim dogodio se rat, dogodio se propast industrije, pa dakle ne znamo kako bi išao taj slijed. Ono što sad imamo dakle tek neku polovičnu, djelomičnu industriju u kojoj vidimo da zaista dizajnerice ulaze, recimo industrija namještaja, rasvjetna tijela i tako dalje. Znači očito se stvari popravljaju. Da, nisam se previše, moram priznati da je moj interes uvijek bio prvenstveno znači, na ovom socijalističkom periodu, jer to je onaj dio koji se bavio striktno industrijom. Ono što se dešavalo prije, dakle da su postojale dizajnerice koje su se bavile dizajnom tekstila, koje su dapače i bile obrazovane na Bauhausu recimo i bavile su se i grafičkim dizajnerom također. Bavile su se recimo dizajnom tipografije, međutim to su dakle i ono što bi danas trebali razmišljati malo više, znači nekako je kod nas dizajn uvijek bio vrlo, vrlo čvrsto vezan isključivo uz industriju. Djelomično je to i zbog ovog socijalističkog nasljeđa koji je na neki način odsjekao veze između obrta industrije, a što se danas na neki način pokušava ponovo vratiti koliko je to moguće i koliko je što je obrt postoji. A ako bi gledali kroz prizmu znači obrtničkih nekih radova i obrtničke prakse, onda tih dizajnerica koje su radile znači čak i u nekakvim industrijama, znači obrtima recimo namještaja, tekstila i takvih malih manufaktura bilo daleko više.